Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dragi moji prijatelji, pravašice i pravaši, evo, nakon uvođenja eura, gubljenja monetarnog suvereniteta, znači samo dvije osobe u povijesti su nam ukinuli kunu, a to je Plenković i Tito, zločinac, krvnik Hrvata. I sada vas moram podsjetiti, od početka rujna nekoliko videa sam napravio da je nenormalno, da nije normalno kako trgovine i kako se povisuju cijene. Da imamo najskuplju hranu, najskuplje režije u cijeloj Europi, a najmanje primanja. I to je bila priprema da se podignu cijene prije uvađanja eura. Vlada je šutjela, Plenković je šutio. Nitko nije reagirao na divljanje cijena i poskupljenja. Sada, sa 1. siječnjem, uvođenjem eura, ponovno su digli cijene. I sada se tek oglasuje. Plenković, vlada, prijeti trgovcima, prijeti kak preko medija. A što je čekao prije? Koliko ulje dođe, koliko šećer dođe. U Mađarskoj je 20-30% jeftinija hrana nego u Hrvatskoj. A imaju manje plaće od nas, malo manje. U Sloveniji, gdje su veće plaće, je hrana puno manja. I sada se splati više Hrvatima da idu u Sloveniju, da idu u Mađarsku. I ko će gubiti s time što su poskupjele namirnice, hrana, što vlada nije reagirala? Gubit će država. Znači, umjesto da ide preko PDV-a više sredstva u državni proračun, sad će gubiti. To je politika Plenkovića. To je politika ove vlade. Protiv svog vlastitog naroda. Da ne možete preživjeti, da ne možete sve prehraniti i platiti režije od svojih primanja, od svoje plaće. Evo sada jedne podatke. Da Hrvatska ima prosjek plaće 852 eura. 852 eura. Samo ispod nas je Mađarska, Rumunjska i Bugarska, koju zarađuju malo manje. Ali te države, Mađarska, Rumunjska i Bugarska, nemaju euro. Znači, mi smo na tablici država koji imaju euro zadnji po primanjima, a po skupoći prvi. Da li je to normalno? Nije. 25 država Europske unije ima viša primanja od nas. A i tu je i Švicarska koja nije u Europskoj uniji. Evo, u Češkoj 1137 eura prosječna plaća. U Sloveniji 1227 eura. Rekao sam, jeftinija je hrana nego kod nas. U Cipru 1733 eura. Njemačka 2727 eura. Luksemburg 3344 eura. Island, koji je također u Europskoj uniji, 4037 eura. Švicarska 5981 eura prosječna plaća. I sad to usporedite sa prosječnom plaćom od 852 eura. A znate zašto? Zato što nas pljačkaju. Zato što su velike marže, veliki PDV. To je razlog. Plenković je razlog, njegova vlada je razlog, oni su krivi za to. Što su dozvolili trgovcima 3 mjeseca da nas pljačkaju i sada nas ponovno pljačkaju sa dizanjem cijena. I standard
Hrvata pada. A izgubili smo i monetarni suverenitet. I nemojte padati na njihove nekakve promidžbene poruke preko njihovih medija kako se oni zalažu za vas, kako oni će spriječiti divljanje cijena. Ne, oni su dozvolili da 3 mjeseca se dižu cijene. 3 mjeseca. Sad pogledajte, litra goriva je kod nas ista kao u Njemačkoj. A kakva su njihova primanja? Kakva su njihova primanja? Znači, tko je kriv za takvo stanje? Krivi ste vi, hrvatski narode. Zato što birate takve. Što vjerujete takvima. I opet ćete na izborima glasati za takve. Hrvatski narode, vi ste krivi što ste siromašni. Vi ste krivi što vas pljačkaju. Odgovornost je na vama. Odgovornost je na vama. Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, shvatite da nismo slobodni, da smo okupirani, da Hrvatsku moramo osloboditi. Bez borbe nema slobode, Hrvatsku moramo vratiti narodu i vratit ćemo je narodu zajedno s Isusom Kristom. Bog i Hrvati za dom spremni.